Dobro nam došle štićene kolone. Policija poziva na strpljenje zbog gužvi koje će nastati zbog dolaska političke elite na Dubrovnik forum i otvaranje igara. Građani poručuju, poslovi se mogu obaviti i bez blokiranja prometa. Veterinarska inspekcija produljila je za mjesec dana rok za zbrinjavanje životinja sa žarkovice. Za sada udomljeno tek 13 pasa. Dvostruke prvakinje Hrvatske, košarkašice Raguze u idućoj će sezoni osim domaćeg prvenstva i kupa igrati i FIBA Eurocup. Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. Gala večerom večeras će biti otvoren Dubrovnik forum. Takvo događanje u Dubrovniku obilježava dolazak političke elite, ali i blokade u prometu kao i nemogućnost parkiranja na određenim mjestima. Dio političara svoj će boravak produljiti i na otvaranje dubrovačkih ljetnih igara. Policija i sanitet, kao i uvijek, mole za strpljenje. Imaju li ga građani, zna Ivana Smilović. Dubrovnik forum ugostit će političku elitu iz Hrvatske, ali i Europe, a lista sudionika zaista je dugačka. No to znači da će građani morati biti naročito strpljivi, jer će dolaziti do povremenih blokada prometa, a sve zbog sigurnosti velikih političkih imena. Nije u redu kakvi. U redu za, može i bez blokiranja da se obave neki poslovi. Kako mora biti u redu? Šta vam mora biti u redu? Šta mora biti u redu u ovom gradu? Mislite da bi se to trebalo organizirati na neki... Ma organizirati se, normalno da mora i treba. Evo, sad sam ja došao s Iline Glavice, nema to i gužva. Niko to ništa ne rješava, samo rade ono što rade. No ima i oni kojima povremene prometne gužve ne smetaju. Drago mi je da dolaze, vidi se po napretku grada i svega, tako da mi pelješ sa mosta. Neka dolaze svi, drago mi je. Kad nije bilo 2 godine nikoga, svi smo kukali, plakali, a neka malo gužve. Živimo od nje. Dubrovnik forum utjecat će i na parking. Obavijestili su iz sanitata. Nemogućeno je parkiranje ispod Lapatskih dvora na Masarikovom putu danas i sutra, te 4 mjesta ispred gimnazije Dubrovnik tijekom sutrašnjeg dana. A iz policije objašnjavaju što nas to zapravo očekuje u sljedećih par dana. Ne samo zbog održavanja Dubrovnik foruma, već i zbog otvaranja dubrovačkih ljetnih igara. Radi se o manifestacijama za koje su potrebne posebne mjere osiguranja koje ova policijska uprava provodi u suradnji sa policijskim službenicima ravnateljstva policije. Mi ovom prilikom molimo naše sugrađane za razumijevanje i za strpljenje u slučaju povremenih zastoja u prometu koje će biti nužne radi provođenja mjera osiguranja. Molimo da se poštuju upute policijskih službenika na terenu, a mi ćemo svakako voditi računa da se promet odvija sa što je moguće manje zastoja i da se sve aktivnosti u gradu odvijaju bez ikakvih većih poteškoća. Veliki je broj policijskih službenika na terenu, a naša policijska uprava svakako već ima iskustva s ovakvim tipom osiguranja. Ono što bi evo ovom prilikom možda željela reći da je Dubrovnik uistinu evo već godinama, ja bih rekla, tradicionalno odredišna pozicija kada su u pitanju ovakvi kongresi, što u principu samo potvrđuje činjenicu da se takvi kongresi i u organizacijskom i u sigurnosnom smislu odvijaju zaista na jednom vrlo visokom nivou, što je svakako kompliment za Dubrovnik. Što reći, naoružajte se strpljenjem i pratite upute policijskih službenika ili jednostavno krenite pješke, jer drugog izbora u sljedećih par dana zapravo ni nema. Na dubrovačkim prometnicama jutro su se dogodile 2 prometne nesreće, od kojih je jedna rezultirala smrtnim stradavanjem jedne osobe. Oko 5 sati u ulici Andrije Hebranga u Dubrovniku došlo je do prometne nesreće tako što je vozač osobnog vozila dubrovačkih registarskih oznaka izgubio nadzor nad vozilom, prešao na suprotnu kolničku traku i udario u zid. Vozač i 2 suputnika iz vozila su prevezeni u dubrovačku bolnicu, gdje je vozač od zadobivenih ozljeda preminuo. Druga prometna nesreća se dogodila na mostu doktora Franje Tuđmana. U ovoj prometnoj nesreći sudjelovala su 2 osobna vozila, jedno crnogorskih registarskih oznaka, a drugo dubrovačkih registarskih oznaka, čija je vozačica zatražila liječničku pomoć. Mjesto događaja se osigurava do početka očevida. Kiša zajedno s prašinom i uljem na kolniku vrlo nepovoljno utječe na sigurnost prometa, zato se mole vozači za pojačan oprez u prometu.
Veterinarska inspekcija produljila je za mjesec dana rok za zbrinjavanje životinja sa Žarkovice. Koliko je životinja sa Žarkovice do sada premješteno u druga skloništa, a koliko ih je udomljeno, zna Mija Josipović. Apel o produljenju roka preseljenja pasa sa Žarkovice urodio je plodom. Veterinarska inspekcija Državnog inspektorata poslala je sanitatu novo rješenje. Od 29. lipnja rok od mjesec dana je na snazi. Što se tiče planova za dalje, mi i dalje provodimo akciju, aktivne promocije, suradnje sa udrugama koje nam pomažu pri zbrinjavanju pasa. Također paralelno skrbimo psima koji se trenutno ovdje nalaze. U priopćenju grada Dubrovnika naveden je razlog produljenja roka. Pse je potrebno zbrinuti isključivo putem odobrenog skloništa za životinje, a novo rješenje doneseno je zato što odobrena skloništa nemaju dovoljno kapaciteta za žurni prihvat više od 200 pasa, odnosno za njihovo premještanje u roku od 15 dana, kako je određeno prethodnim rješenjem Državnog inspektorata. Odvjetnica Društva za zaštitu životinja Dubrovnik Viktorija Knežević u nekoliko je navrata rekla kako je nemoguće ispuniti rok u tako kratkom vremenu. Ja osobno smatram da rok od, koji je kraći od 6 mjeseci nije realan. Ne može se problem koji je nastao 20 i nešto godina sad riješiti u 15 dana. To kako u bilo kojoj drugoj stvari, tako i ovo. Ostalo je još oko 180 pasa na Žarkovici, koji se moraju za mjesec dana premjestiti u druge azile ili u nove zauvijek domove. Od početka akcije do danas zbrinuli smo 98 pasa sa Žarkovice. Ti psi predani su provjerenim udrugama na daljnju skrb, liječenje i naravno udomljavanje. 14 pasa pošle u zauvijek dom, a imamo i dio pasa na provjerenim domovima. Iz grada su priopćili kako se do završetka udomljavanja svih pasa sa Žarkovice planira angažirati još volontera. Odsjek komunalnog redarstva grada Dubrovnika pohvalio se da je u vremenskom periodu od 20. lipnja do 5. srpnja utvrdio 97 počinjenja prekršaja odluke o zaustavljanju i parkiranju turističkih autobusa i osobnih automobila u zoni posebnog prometnog režima, odnosno zbog zaustavljanja i parkiranja vozila na predjelu Pila radi ukrcaja i iskrcaja putnika. Provjerili smo koliko se kazni zapravo i naplati, ali i odnose li se one za zaustavljanje na okretištu. Komunalni redari u periodu od 15 dana utvrdili su 97 počinjenja prekršaja na pilama zbog zaustavljanja i parkiranja vozila radi ukrcaja i iskrcaja putnika. Ukupna vrijednost kazni je preko pola milijuna kuna. Sve je još uvijek u postupku, tako da dio je prekršitelja podnio žalbu u općinskom sudu, odnosno taj postupak je sad u tijeku, tako da u ovom trenutku evo još te kazne nisu naplaćene, možda dio i bude usvojen, ali svakako kad je presuda pravomoćna, odnosno prekršajni nalog pravomoćan, on će se svakako naplatiti. Prije tjedan dana pričali smo s voditeljem odsjeka prometnog redarstva, posebno zbog zaustavljanja na okretištu na pilama. Tada je rekao da kazne nisu učestale, a i da iznose oko 300 kuna. Prometni redari postupaju po zakonu o sigurnosti na cestama, dok komunalni redari, kad govorimo o zaustavljanju na pilama, postupaju po odluci o zaustavljanju autobusa i kombija u zoni posebnog prometnog režima. Dakle, različiti su postupci i različite su visine kazne. Komunalni redari za okretište nisu zaduženi, jer je definirano kao prometnica i u nadležnosti je prometnih redara. A ovako nam je prošli tjedan objašnjena situacija sa zaustavljanjem i blokiranjem prometa na okretištu. Što god napravili, činjenica je da sva ta taksi vozila imaju potrebu doći na autobusno stajalište. To je jedino mjesto gdje oni to mogu odraditi na pilama. Ako njih dođe 10, 3 će biti ispravna, ona 2 iza njih neće biti ispravna. A što s njima napraviti? Došli su, moraju odraditi oni svoje, tako da jednostavno to je tako. Prometni i komunalni redari, kamere, kazne, a na pilama još uvijek prometni kaos. Jedina nada je definiranje zone prometa u zaštićenoj kulturno-povijesnoj cjelini i kontaktnoj zoni u Zakonu o sigurnosti prometa na cestama, koje još čeka izglasavanje Sabora. Iz
glavnog grada Ukrajine Kijeva za Libertas televiziju javlja se Sergij Komarovski. Добрый день, уважаемые зрители Liberta TV, с вами Сергей Комаровский и текущая обстановка на территории... Добар дан, поштовани гледатели Libertas TV-a. О текучем стању у Украјини. Данас је 138. дан рата рашистичке окупације. И даље је тешка ситуација у источном смјеру с повременим успјесима наше војске. И даље се наставља бомбардирање великих градова Харкова, Херсона, Донецка, Луханска. Неколико ракета је погодило Харков, Шумску регију. На данашњи дан број дјеце који је изгубио живота је 375, а више од 2000 дјеце је одведено с територија Украјине. У Кијеву је сада немирна атмосфера, већ тједан дана немамо зрачне узбуне, што је јако необично и чини се као затишје пред буру. To nas čini nemirnima i može značiti da Putin priprema kontranapad. Ovdje se svi uzdaju u 8. mjesec kada se očekuje pošiljka s oružjem. Tada ćemo se moći dostojanstveno boriti. Imamo glasine pa i nadu da će rat biti gotov krajem godine. Danas je svima izazvala gorčinu vijest da je Boris Johnson podnio ostavku. Nadam se da će nas nova vlada Velike Britanije podržati. Situacija je u Kijevu mirna, ljudi rade, vraćaju se u grad, ali što taj čovjek ima u glavi, nama nije poznato, a što nas čeka u sljedeća dva tjedna još je nepoznatije. Teško razdoblje slijedi, ekonomija pada, ukrajinski se narod nada u pobjedu i dobar ishod rata i tada ćemo napokon postati punopravni partneri Europske unije. Sergij Komarovski iz Kijeva. Iz Kijeva, Sergij Komarovski for Liberta TV. Kijev, Ukrajina. U posljednja 24 sata zabilježeno je 1349 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 8220. Među njima je 339 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 12 pacijenata. Preminulo je 5 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježena su 72 nova slučaja zaraze koronavirusom. Preminula je jedna ženska osoba iz Dubrovnika, rođena 1933. godine. Oporavile su se 62 osobe. U posljednja 24 sata obrađeno je 218 uzoraka. U općoj bolnici Dubrovnik trenutačno je hospitalizirano 10 osoba pozitivnih na koronavirus. U ljetnim mjesecima kampere tijekom noći i ujutro moguće vidjeti kako noće na javnim površinama. Provjerili smo kolike su kazne kamperima koji koriste ovu besplatnu opciju ljetovanja. Mija Josipović. Iako je Dubrovnik jedan od gradova u Hrvatskoj koji se svakako može pohvaliti sa kampovima, nerijetko je po gradu moguće vidjeti kampere koji se nepropisno parkiraju na javnim površinama kako bi izbjegli plaćanje. Ako ne žele platiti mjesto u kampu, mogli bi platiti kaznu komunalnom redaru. Dakle, ukoliko se zaista radi o kampiranju, kazne su između 750 i 1000 kuna po utvrđenom prekršaju. Evo, naši su komunalni redari ove sezone naplatili 5 takvih kazni. Svakako da svake sezone ima takvih situacija i dogodi se situacija da naši komunalni redari prilikom redovite ophodnje nekoga zateknu ili izađu na teren po prijavi građana. Građani su i na platformi Dubrovačko oko prijavljivali nepropisne kampere. Iz grada napominju građane kako je važno razlikovati parkiranje kampera od noćenja na javnim zelenim površinama. Dogodi se da građani prijave i samo ako vide parkirano kamper vozilo, međutim to ne mora nužno biti kršenje ove odredbe jer je moguće naravno da netko ko je na proputovanju parkira par sati dok razgleda grad, tako da je to prihvatljivo. A ovakvih ilegalnih kampera u ljetnim mjesecima ima sve više i više. Oni najbolje znaju kako ljetovati besplatno, sve dok ih ne vide komunalni redari. U vrtu rektorata sveučilišta predstavljena je knjiga Otok na kojem cvjetaju limuni. Vrtovi nad vojvode Maksimilijana Habsburškog na otoku Lokrumu.
Autorica knjige je Mare Marić, predstojnica Zavoda za mediteranske kulture Sveučilišta u Dubrovniku. Knjiga donosi do sada nepoznate podatke o vrtovima koje je austrijski nadvojvoda Maksimilijan Habsburški dao urediti na otoku Lokrumu u drugoj polovici 19. stoljeća. Istraživanje koje donosi ovo dijelo u izdanju Sveučilišta u Dubrovniku i ogranka Matice Hrvatske u Dubrovniku namijenjeno je studentima jer upotpunjuje literaturu iz područja teorije vrtne umjetnosti 19. stoljeća na području Hrvatske, ali i širem čitateljstvu jer prati povijesnu sudbinu jednog otoka i njegovih vlasnika. Drugi cilj ovog istraživanja je pružanje znanstveno utemeljenih podataka koji mogu poslužiti kao podloga pri izradi projektne dokumentacije za obnovu Maksimilijanovih lokrumskih vrtova. Izložba Spomenici Bugarske pod zaštitom UNESCO-a koju zajednički organiziraju Dubrovački muzeji, grad Dubrovnik i Veleposlanstvo Republike Bugarske u Zagrebu otvorena je u Etnografskom muzeju u Žitnici Rupe. Izložba Spomenici Bugarske pod zaštitom UNESCO-a prezentira posebnosti i ljepote bugarskih mjesta koji su uvršteni na popis svjetske kulturne i prirodne baštine, a posvećena je 65. obljetnici članstva Bugarske u UNESCO-u i 75. obljetnici osnutka organizacije. Paneli prikazani na izložbi otkrivaju 7 lokaliteta koji predstavljaju kulturnu baštinu Bugarske, 2 mjesta prirodne baštine i 1 serijsko kulturno dobro Bugarske. Lokaliteti su predstavljeni profesionalnim umjetničkim fotografijama i znanstveno utemeljenim tekstovima na bugarskom, hrvatskom i engleskom jeziku. Nositelj izložbe je Ministarstvo vanjskih poslova Republike Bugarske, Državni institut za kulturu. Izložba ostaje otvorena u Žitnici Rupe do 19. srpnja. U organizaciji Dubrovačke baštine u okviru programa Ljeto u Lazaretima nastupila je Klapa Kambi. Ovo tajnu koja diše. Na platou Lazareta publika je uživala u besplatnom koncertu Klape Kambi. Koncert je dio programa Ljeto u Lazaretima. Dubrovačka baština i plesni studio Lazareti od 9. do 14. kolovoza u Lazaretima organiziraju i plesni festival pod nazivom Dance Invasion. Zatvaranje Ljeta u Lazaretima obilježit će se 24. kolovoza koncertom Marka Pecotića Peca i benda uz Slobodan ulaz. I ove godine budite uz Libertas televiziju u izravnom prijenosu i gledajte vatromet na malim ekranima. Uz one koji su stvarali igre i za igre žive, kroz najljepšu dubrovačku noć vode vas naše voditeljice Ines Vlašić i Ivana Mateljan-Škrabo, te Mirela Zijadić i Bruna Papić. Uživo predstavljamo umjetnike koji će preuzeti ključeve od grada, uživo prenosimo vatromet, događanja na Stradunu, kao i domjenak na taraci umjetničke galerije. Naši gosti bit će predstavnici javnog i kulturnog života grada, kao i brojni sudionici uzbudljivog festivalskog programa koji će početi upravo tu večer. Budite uz Libertas televiziju u nedjelju 10. srpnja od 22 sata. Sport. Dok medijske članke ovih dana puni debakl hrvatske košarkaške reprezentacije, prepirka Dina Rađe i Jaca Petrovića, ali i to kako spasiti Cibonu, iz ženske košarke stižu nam puno ljepše vijesti. Košarkašice Raguze igraće FIBA Eurocup u nadolazećoj sezoni. Veliki je to korak za klub i sport u gradu. Rafael Barkidžija. Prvo kup Ružice Megla i Rimac, potom prvenstvo, a onda ove godine ponovno prvenstvo. Dubrovačke su košarkašice već sezonama na krovu hrvatske košarke, no kako to u sportu biva, uvijek težiš nekim novim izazovima, a FIBA Eurocup to svakako jest. Odlučili smo se za jedan iskorak u Europu. Tu nam dosta pomogao i savez. Nadamo se i pomoći od grada, županije i dobrih sponzora. Mislim, okušati se s drugim ekipama u Europi, vidjeti gdje si u odnosu na njih, jednostavno sve su to novi izazovi, jer kad osvojiš 2 godine zaredno, to je ipak neki normalan slijed. Gledaš to dalje.
Drugo je to po jačini žensko natjecanje u Europi. Dubrovkinje su se kao prvakinje direktno plasirale, dok ovo sezonski viceprvak Hrvatske Požeški Plamen ide u kvalifikacije. 58 ekipa bit će podijeljeno u dvije konferencije. Upali smo u drugu konferencijsku skupinu gdje nas čekaju Talijani, Talijanke, Njemice, Španjolke, Francuzice, Belgijanke, tako da neće biti lako. Raguzu tako očekuju utakmice protiv ekipa iz zemalja koje dominiraju u ženskoj košarci. Očekuje ih izgusnut raspored, obzirom da u tjednu valja igrati i domaće i europske izazove. Biće i gušći raspored, što putovanje, što utakmica preko tjedna. Treba se adaptirati na to i jako, jako dobro spremiti. Međutim, igračima je uvijek zanimljivo i privlačno, jer zbog toga cure idu vani da igraju Europu, imaju što bolje i jače utakmice. S obzirom na povećani broj utakmica, svakako će biti potrebno širenje rostera, iako dubrovačka ekipa uvijek može računati i na igračice iz omladinskog pogona. Pa gledat ćemo kako proširiti roster, ne sad baš u nekom velikom smislu, i dalje je cilj naše igračice razvijati. Ali ćemo vidjeti u kojim segmentima smo bili slabiji prošle godine i pojačati se na tim pozicijama. Više detalja znat će se 15. srpnja, kada je u Minhenu na rasporedu ždrijeb FIBA Eurokupa. U nastavku vijesti donosimo pregled servisnih informacija. Ostanite s nama. Zbog održavanja međunarodne konferencije Dubrovnik Forum neće se moći koristiti sljedeća parkirališta. Parkiralište u Masarikovoj ulici ispod Lapatskih dvora, i to u periodu od 7. srpnja od 19 sati do 9. srpnja do 20 sati, te dio parkirališta u ulici Frana Supila ispred gimnazije Dubrovnik, 4 parkirališna mjesta 9. srpnja u periodu od 8 do 22 sata. Također iz policijske uprave obavještavaju građane da će od petka 8. srpnja do ponedjeljka 11. srpnja privremeno dolaziti do zastoja na prometnicama koje vode od zračne luke Dubrovnik do hotela smještaja stranih delegacija koje će prisustvovati na forumu i dubrovačkim ljetnim igrama, kao i u zoni stare gradske jezgre. Temeljem odluke ugostiteljskoj djelatnosti gradonačelnik Mato Franković donio je zaključak kojim se svim ugostiteljskim objektima na području grada Dubrovnika u noći otvorenja 73. dubrovačkih ljetnih igara s nedjelje 10. na ponedjeljak 11. srpnja odobrava rad do 4 sata ujutro. Ugostitelji su dužni osigurati poštivanje javnog reda i mira u svojim ugostiteljskim objektima, a da pritom ne dovedu u opasnost sebe i druge, spriječiti narušavanje javnog reda i mira, a ukoliko do njega ipak dođe, odmah izvijestiti policijsku postaju Dubrovnik. Dežurna ljekarna je Gruž. Bruto inozemni dug Hrvatske već je pri kraju 2021. porastao. Više u poslovnim vijestima. Bruto inozemni dug Hrvatske na kraju ožujka 2022. godine iznosio je 45,2 milijarde eura, što čini udjel od 76,7% u bruto domaćem proizvodu. Najnoviji su podaci Hrvatske narodne banke. Na godišnjoj razini bruto inozemni dug povećan je za 1,72 milijarde ili gotovo 4%, dok je na mjesečnoj razini smanjen za 99 milijuna eura. U odnosu na kraj 2021. godine, bruto inozemni dug je uvećan za 631 milijun eura ili 1,4%. Kako navode iz HNB-a, to je rezultat rasta duga svih domaćih sektora, osim Središnje banke, čije je stanje bruto inozemnog duga smanjeno za pola milijarde eura zbog pada obujma repo poslova. S druge strane, svoj su bruto inozemni dug povećale kreditne institucije za 0,6 milijardi eura, zatim ostali domaći sektori, uključujući obveze prema vlasnički povezanim vjerovnicima u inozemstvu, za 0,3 milijarde eura, te država za 0,2 milijardi eura. Sutra pretežno sunčano, više pogledajte u vremenskoj prognozi. Danas u većini krajeva promjenjivo do pretežno oblačno, mjestimice s kišom. Puše umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar.
Najniža dnevna temperatura zraka do 23, a najviša do 27 stupnjeva Celzijevih duž obale. Lapad Gorica 25, Gružmo Košica 26, Župa Dubrovačka i Cavtat 24, te Gruda 23 stupnja Celzijeva. Korčula, Lastovo, Ston, Metković 26, Trsteno 24, Mljet 19, Ploče 25 stupnje Celzijeva. Sutra pretežno sunčano, još rano ujutro oblačnije i ponegdje može pasti malo kiše. Na moru će jaka bura slabjeti, osobito od sredine dana. Najniža temperatura zraka od 19 do 23, a najviša dnevna od 26 do 30 stupnjeva Celzijevih. Kako će u unutrašnjosti Hrvatske nestabilno vrijeme s mjestimičnom kišom i grmljavinom biti nastavak sličnog vremena kao i prethodnog dana, kronični bolesnici će ga sada ipak nešto lakše podnositi, no meteoropatima se raspoloženje neće popravljati. Teže će biti ljudima na srednjem i južnom Jadranu gdje se očekuju mjestimični pljuskovi koji bi mogli pridonijeti povećanoj sparini. Za Jadran se i dalje preporučuje slijediti preporuke o zaštiti od vrućina. Vremenski ekstremi sve su češći, a nove rekordne temperature zraka, ali i mora, gotovo nisu novost. Nam ljeto je tako nedavno izmjereno nevjerojatnih 30 u moru, što ovo znači za biljne i životinjske vrste koje žive u Jadranskom moru. Mi u Institutu za more i priobalje kroz nekoliko projekata, a trenutno kroz dva HRZZ projekta, jedan se skraćeno naziva DivMed, a drugi Spategen, pratimo baš te promjene. Imamo stalnu postaju kraj Lokruma i pratimo također promjene na otvorenom moru. Tako da, evo, zabilježili smo i to, zabilježili smo i smanjenje temperature jer je zapuhalo malo burice. Što se tiče dubljih slojeva, nije termoklina otišla previše duboko, dakle, temperature su dublje tu negdje bile na 16-17 stupnjeva i dugoročno gledajući, do sada recimo, ne znamo što će biti do kraja ljeta, ali čak su prosječne temperature kraj Lokruma na 100, u stupcu od 0 do 100 metara dubine i nešto manje nego što su recimo bile, evo tu baš smo zabilježili, 2014. i 2016. čak su bile za stupanj više. Cijeli razgovor pogledajte za koji trenutak u našoj emisiji na dnevnoj bazi. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti. Želimo vam ugodan vikend. Doviđenja.